Nogometaši Marsonije bili su bolji u prvom poluvremenu. Imali su laganu inicijativu i više prigoda. Marušić je u 10. minuti dobro šutirao, ali se njegov udarac zaustavio na okviru gola. Malo nakon toga dobrom vrataru omladinca Sudiću prijeti Roso, a samo minutu kasnije sada je Marić pokušao, međutim i ovoga puta je Sudić bio na mjestu. U 20. minuti je Lilić na dodavanje Konopeka mogao učiniti nešto više, ali se ponovo ispriječio Josip Sudić. Prvu prigodu za ekipu trenera Ive Radovanovića imao je kapetan Matijević, koji je u 23. minuti lijepim udarcem pokušao ugroziti Memovića, koji je bio na visini zadatka. Do vodstva su bijelo-crni došli u 29. minuti. Nakon što je slobodni udarac izborio Marić, loptu je namjestio Rosu, čiji udarac odbio Sudić do Mišića, koji takve prigode ne propušta za 1-0. U samoj završnici prvog dijela Knežević je opasno šutirao, ali je Memović i dalje koncentriran. U drugom poluvremenu se nije igralo tako sadržajno. U 55. minuti Matijević je iz daljine snažnim udarcem uzdrmao gredu, a ispred Ergotića Memović je loptu izbacio u korner. Isto kornera kojeg je izveo Veverec, omladinac je došao do poravnanja na 1-1, a pred golom Marsonije najbolje se snašao jedan od najboljih strelaca prve županijske nogometne lige Ilija Ergotić. Kada se činilo da će pobjednik odlučiti 11-terci, u 87. minuti je Vuko sjajno u prazan prostor gurnuo loptu za Mišića, koji je po drugi puta matirao Sudića za konačnih 2-1. Do kraja su na 2-2 rezultat za omladinac mogli poravnati prvo Matijević, a onda i nešto kasnije Leutarević, dok su se u prigodama na drugoj strani u samoj završnici susjeta našli dva puta Konopek i jedno Martić. Ko sigurno da je to uz opstanak možda i ovo veći uspjeh. Iako možda još kad se sagleda cijela sezona i sve, možda je ovo i po meni jedna od, ne znam kako je bilo protiv Županje, jedna od loših utakmica koju smo odigrali. Sigurno ne podcjenjujući protivnika, znali smo da je dobar, da je discipliniran i da su u vrhu u županijskoj ligi i sigurno da razlika između nas i njih nije toliko velika što se vidilo u rezultatu. Pa hvala Bogu više, mislim da je došlo i to naše vrijeme malo. Nadam se da će sada više neke stvari promijeniti u klubu, u gradu, da neće više biti ko što je bilo. Kao prvo, bio sam sad na klupi, ali ovo se zasluga našeg trenera koji momentalno nije s nama tu, danas nije uspio radi svog posla. I isto tako ovim putem i ja i dečki se njemu najviše zahvaljujemo radi svega. Nogometaši omladinca iz Novog Grada zaslužuju sve pohvale za prikazanu korektnu borbu i igru protiv ipak na kraju boljeg protivnika. Mogu jedino žaliti što im nije igrao vižljasti i neugodni napadač Mladen Tukara, s kojim bi sasvim sigurno imali veće izglede. Pa da, prije svega čestitao bi ekipi Marsonije na osvojenom kupu. Trudili smo se, šta da vam kažem, borili smo se, cijelo ovo vrijeme smo trenirali, radili, ali eto, trud nam se nije isplatio, čestitke od momčadi Marsonije. Igrali smo cijelu utakmicu dobro, znači organizirano smo se branili, nismo ispadali iz linija, sve smo linije držali dobro. Evo jedna pogreška i koštalo nas to osvajanje kupa. To je prava ekipa, dobro pripremljena, znači je možda širina klupe nam je malo tanja i mislim da je to presudilo utakmicu. Tako će Marsonija i omladinac iz Novog Grada predstavljati Brodsko-posavsku županiju od jeseni u predkolu Kupa Hrvatske.